Ekipa hitne pomoći Osječkog crvenog križa s nedavnog se državnog natjecanja u Zagrebu vratila s naslovom ekipnog državnog prvaka, dok su osječki spasioci konkurenciju potukli do nogu u plivačkim disciplinama. Čestitke su danas stigle i od župana na prigodom prijemu. Nastupajući za Osječki crveni križ predstavljali su županiju u cjelini i tako na najbolji mogući način potvrdili kvalitetu rada, što predstavlja garanciju spremnosti za pomoć stanovništvu u svakoj nesreći. Ekipi hitne pomoći ovo je već 4. titula državnog prvaka. Bit će hrvatski predstavnici na Europskom prvenstvu u Austriji u lipnju sljedeće godine. Osječki su spasitelji u bazenu osvojili 7 zlatnih, 4 srebrne i 8 brončanih medalja, a Barbara Prša proglašena je najboljom natjecateljicom prvenstva. Statistike pokazuju da zbog nepravilne pružene hitne pomoći umire 70% ljudi, a samo ove godine Osječka je spasilačka služba spasila 34 života. Evo, ovi rezultati iz spasilačkog kluba i ekipa prve pomoći zapravo znače jednu garanciju ljudima na ovom prostoru da imamo ljude, da imamo volju i znanje i mogućnosti pomoći u datoj situaciji. Prvenstveno mislim na eventualne katastrofe ili nesreće koje se svakodnevno mogu dogoditi bilo kada i bilo gdje, jer znamo da nesreće ne biraju ni vrijeme ni mjesto.